je 5.11. Imamo jedan trade otvoren, zapravo više njih. Ovdje smo jedan stavili na break even, jel da? Jedan trade kojeg smo stavili, znači, ispod sela. Ako udari, zatvorit će poziciju. Ali, što smo napravili, imali smo još druge opcije otvorene sa profitom. Evo malo da vidimo. To je znači još otvoreno. Evo, to je bilo danas, znači bilo otvoreno, samo malo, to nije danas. Ja pa sam ušao sa dvije pozicije unutra. Nisam se baš bio skoncentrirao kako treba, sam i zatvorio. I onda sam ušao sa 3 unutra kao i uvijek. Ok, 0,35 lot, negdje za 10.000, to negdje je umjereno. Srednji risk management. I tako da sam zatvorio sam, znači ovdje imamo jednu poziciju, drugu poziciju, treću poziciju. I onda još od ove pozicije ovdje sam je parcelirao. Ovo sam dao na pola. I ovo sam još ostavio unutra. Na break even sam dao. I rezultat toga je da imam još 47 gore unutra. Ali, naravno ako udari u break even, što vjerojatno možda i hoće, možda neće, onda nismo tu ništa profitirali, ali nema veze. Jer još uvijek imamo sa profitom na današnji dan 2 trejda sasvim dovoljno. I čiča miča, za danas je gotova priča što se posla tiče. Ako te zanima informacija oko toga, možeš mi napisati u poruku, komentar, preplati se, proslijedi dalje ljudima, šere, za oni koji misle da žele od ovoga da isto imaju znanje i profit. Dat ću ti informacije i slobodno onda možeš pogledati kako možeš i ti učiti da se ovako napravi i da i ti od toga znanja možda nešto i isprofitiraš. Puno pozdrava i do sutra, ako budem tradao, ako ne, možda sljedeći dan.